Moram priznati da imam problema sa djelima Stephena Kinga. Ima zanimljive ideje, ima relativno dobre završetke, ali općenito sve mi to skupa ostavlja uvijek nekakav mlaki dojam. Ista je situacija i sa Outsiderom. Ideja je zanimljiva, priča je zanimljiva, likovi su super, no sve skupa je nekako prerazvučeno, završetak može proći, ali ukupno dojam jednostavno, kao što sam rekao već, mlak. Radnja serije prati ubojstva djece u malom gradiću i istragu koja pokušava riješiti ta ubojstva, a koja nailazi na neke naizgled nemoguće situacije i počinju shvaćati da je možda nešto nadprirodno odgovorno za ta ubojstva. I cijela serija zapravo pokušava prikazati prihvaćanje tih istražitelja i općenito ljudi koji sudjeluju u tome da postoji nešto nadprirodno. Neću ulaziti dalje u spoilere, vjerujem da je serija vrijedna gledanja. Mene osobno nije oduševila. Bilo je tu jako dobrih trenutaka, bilo je tu jako dobre glume i super odabranih glumaca i nekih zanimljivih koncepata, ali ukupan dojam je, kao što sam rekao na početku, mlak, odnosno serija me nije oduševila onoliko koliko sam mislio da bude. Ovo je jedna od serija koje sam se najviše veselio ove godine i nije ispunila moja očekivanja. Serija po mojem mišljenju izvrsno prikazuje kako bi se, vjerujem, u stvarnosti osobe koje vode neku istragu ponašale da moraju povjerovati da je za ubojstvo ili neki zločin odgovorno neko nadprirodno biće. I to je ovdje izvrsno prikazano putem glavnog lika kojega glumi Ben Mendelsohn, koji mi je inače jedan od dražih glumaca u zadnje vrijeme, znači neke njegove zadnje uloge su me baš oduševile i postaje mi sve draži i draži. No, s druge strane, meni kao SF fanu koji zapravo prati takve stvari stalno, jednostavno to neprihvaćanje nadprirodnog koje traje tako dugo, znači kroz toliko epizoda, jednostavno postane naporno nakon nekog vremena. Izvrsno je prikazano, izvrsno je odglumljeno, ali je prerazvučeno. Vjerujem da će se nekima jako svidjeti zapravo ova serija i da će stvarno uživati u toj drami i tom cijelom događaju koje traje tih 10-ak epizoda koje smo dobili. No, ja bih radije da je to bilo malo kondenzirano i skraćeno i onda bi mi puno bolje funkcioniralo. Druga dobra stvar u seriji je lik Holly Gibney, to je jedna ekscentrična istražiteljica koja se pojavljuje u više zapravo Kingovih priča i ovdje je odabrana super glumica za nju i ona mi je zapravo učinila ovu seriju puno gledljivijom, odnosno upotpunila mi je taj prazni hod, odnosno prazni prostor i pretjeranu dramu. Ja se nadam da ćemo dobiti nekakav nastavak, ako ne baš Outsidera kao takav, nego nastavak, odnosno neku drugu priču koja uključuje Holly Gibney, a što se mene tiče mogu čak ostaviti istu glumicu. I osim spomenutog, serija izgleda predivno, lokacije su super, način snimanja je jako dobar i povremeno vas baš uvuče u cijelu tu misteriju i priču, no meni je to sve skupa jednostavno bilo prerazvučeno. Nije mi žao što sam pogledao ovu seriju, bilo je zapravo zanimljivo pratiti iz tjedna u tjedan i nadati se i razmišljati kako će zapravo sve to skupa završiti, s obzirom da znamo da King ima problema zapravo sa završecima, no završetak je čisto zadovoljavajuć, odgovara svemu onome što smo vidjeli prije toga i eto, kraj je ok, tako da mi nije žao što sam pogledao ovu seriju, vrijedi je pogledati, nije me oduševila, neće mi biti vjerojatno jedna od najdražih serija godine, no sasvim je ok. Pišite mi u komentare da li ste i pogledali Outsidera, kako vam se svidio ako jeste, da li ga namjeravate gledati ako niste, što volite inače od Kinga, što vam je njegovo najdraže dijelo ili najdraža ekranizacija, ostavite like ako vam se video svidio, naravno pretplatite se na kanal ako već niste i pozdravljam vas do idućeg videa.